Kao što ste nedavno upratili i već znate, ovo je prva osnovna škola u Širokom Brijegu. A ovo iza nas je zemljište grada Širokog Brijega koje ne spada u školsko dvorište. Ali međutim, spadali su problemi koji se nalazili u njemu, no neki to nisu htjeli potvrditi. Pogledajmo što se sad nalazi. Lokalitet koji upravo gledate, do petka večer bio je odlagalište glomaznog otpada, kao i otvora, što je najzanimljivije, otvora sa općinske zgrade, male škole, koji su iskipavani na ovom tu području u samu rijeku Ugrovaču. Pod pritiskom medija, ubrzo je sanirano. Iako je sve ovako lijepo sad sanirano i izgleda 350 tisuća puta bolje nego što je bilo do petak večer, nameće se pitanje gdje je odvežen ostali otpad. Da li možda ispod zakopan ili na neko drugo nelegalno odlagalište kojeg Široki Brijeg posjeduje skoro na svakom koraku. Ali doznat ćemo i to uskoro. Ravnatelj ove škole u Klancu, Miroslav Hrkač, zanimljivu tezu je imao oko svega toga. Na pitanje što sa ovim otpadom, kako se našao na ovom području i što ima za reći, što je u blizini škole, jednostavno je odgovorio kako nema potrebe za reakcijom. Normalno da nema. Nema dok netko ne nasrada. Ja dok nešto ne počne se dešavati, boleštine se kupiti. A što kad se počne to dešavati, što je se uskoro moglo i dogoditi? Ko će onda odgovarati? Kome će odgovarati, ravnatelj ili bilo koja institucija ovdje? Direktor javno-komunalnog poduzeća Čistoća Široki Brijeg, Zoran Slišković, tvrdio je kako oni nemaju baš nikakve veze sa ovim odlagalištem. Kao i to da njihovi kamioni jednostavno uopće tu ne istovaraju smeće. A međutim, ova slika koju upravo gledate pokazuje suprotno od toga. Mislim, ono što možemo reći, jedino legat se ne isplati. Jer nikad ne znaš ko slika sa druge strane, ko bilježi neke stvari i kad će one isplivati u javnost. Istinu je dobro reći. Koliko god ona bila teška, ali bar je istina. I na kraju sve se ovo može sanirati. Rijeka Ugrovača sad za sad i dalje će teći. Dokad, kako, ne znamo. Crkva na Brijegu, ona će i dalje ostati. Građani Širokog Brijega će i dalje u nju ići. A šta smo mi napravo za ovaj Široki Brijeg? Hoćemo li šutiti cijelo vrijeme i dozvoliti da pojedinci rade ono što ih volja i uništavaju ovo sve što je nama ostavljeno u ostavštinu, da mi ostavljamo budućim generacijama. Iako je nekoliko puta gorilo na ovom području, gdje se palio taj otpad, sad za sad, naredni tjedan dana, ko je znao da nekog drugog puta kad se to malo više istovari, nećemo gledat požar. I ako smo na početku videa kazali kako su otvori možda negdje drugdje odnešeni, izbačeni, šetajući malo dole niže, doznajemo šokantne detalje. Ti otvori nalaze se na istom mjestu, samo prikriveni onim građevinskim otpadom. Divot, bravo, svaka čast stručnjaci.
Odlično ste ovo iskamuflirali. Postoji još puno ovakvih glomaznih otpada što su se nalazili. I nalaze po cijelom širokom brijegu. Naravno, nastojat ćemo što bolje prikazat vama na kakvim mjestima se nalaze, što se dešava s njima, kao i to kako se nastoje zbrinuti. Evo ga, nalazimo se u toku rijeke Ugrovače, koja će ovuda proteći za nekoliko dana. Vidite ove žute cvjetove što se lagano lepršaju na ovom povjetarcu, kako govore da se može živjeti u skladu sa prirodom i da ima lijepi mjesta, a ne da se uništava. I na kraju, kao što smo vidjeli, otkrili smo tužnu istinu gdje je završio onaj otpad, to jest oni prozori i otvori sa općine iz male škole. Nalaze se ovdje sanirani ispod ovog nasipa. Kako loša kamuflaža. Sve nam je tako. Hoćemo li jedan put reći da je dosta više.